Dinamo i uprava u kojoj i taj Antolić su htjeli platiti lokomotivi prije 7-8 mjeseci ili 6 mjeseci 5 miliona eura za Kačavendu. Lokomotiva ga nije pustila u Dinamo za 5 miliona, ali i Kačavenda i njegov otac i njihov menadžer su odbili ići u Genovu za 8,5 miliona eura. Genova je došla s privatnim avionom na Kajzericu po Kačavendu i oni su odbili da idu u Genovu za 8,5 miliona eura. Pričam to sve u svjetlu što Kačavenda predstavlja. Bio je jedan od, ako ne najbolji, jedan od najboljih igrača mlade reprezentacije koja se plasirala na prvenstvo Europe. Na Transfermarktu je prije godinu dana vrijedio 4,5 miliona eura i danas mu je procjena 4,5 miliona eura i ima samo 19 godina. I Kačavenda, unatoč što se je povrijedio križne ligamente, on je, sad kad ja s vama pričam, već počeo trenirati sa momčani. Ja sam kao iskusni lisac koji znam kako je teško doći do velikog nogometaša. To se zove u pravom trenutku na pravom mjestu. Znajući za situaciju Kačavendinu, odnosno nogometnog kluba Lokomotive, ja predložim klubu da se s Lokomotivom dogovori za 3 miliona. Pazite, 5 smo htjeli platiti, nije htio išao za 8,500, 4,5 je procjena Transfermarktu, najbolji igrač naše mlade reprezentacije, za pišljivih 3 miliona. Za mene pišljivih. Jer Kačavenda, ako bude zdrav, vrijedit će 33. E ta budala ismijava moj prijedlog oko Kačavende, jer on je budala, nogometna budala. I naravno Kačavendu ne dovedemo. Kad Kačavenda bude za godinu, dve dana jedan od boljih igrača u Europi, koga će to uopće biti briga za to? Da li postoji rizik da Kačavenda zbog te povrede koju je imao, koju je sanirao, da bude ponovo? Postoji. Da li postoji mogućnost da ne bude nikad? Naravno da postoji. Da li postoji da meni sad dok pričam sama cigla, ovaj strop padne na glavu? Postoji, ali ja sam gotovo siguran da neće pasti. Omeragić. Već 6 mjeseci ih upozoravam i činim sve da u Dinamo dođe Omeragić, igrač Ciriha, kojem sada za 4 mjeseca isteće ugovor, što znači da je slobodan igrač. Omeragić ima 20 godina, na Transfermarktu je sad kad s vama razgovaram 6 miliona eura, a prije 2 mjeseca je bio 8 miliona eura. Ali kako ne igra jer ne želi produžiti ugovor sa svojim matičnim klubom, klub ga je stavio na klubu i kad ne igra cijena na burzi pada. Ali čovjek ima 20 godina i stoji nešto utakmica već odigrao za prvu momčad Ciriha. Pa šta to znači Čačiću i Antoliću? Pa to njima ništa ne znači. A u svjetlu da sam znao da Čačić već 6 mjeseci govori da ga uopće ne zanima Dilaver i da ga uopće ne zanima Teofil, zna se da je Josip Šutalo stalno na izlaznim vratima i da će otići, ako ne u zimu, da će otići u ljeto u velikom transferu, a trener je bio sklon i da Perić ode, koji je sigurno jaš, kolosalan igrač i jedan neviđen karakter, nije imao problem sa tim Perićem da on ode isto iz kluba. I naravno da sam ja pitao, pa dobro, dečki, molim vas, ali ko će igrati? Ko su ti igrači koji će zamijeniti te igrače? I naravno da sam im predlagao Omeragića, da sam im predlagao Barišića iz Osijeka. Barišić ima 21 godinu. Vidjet ćete kakav će taj Barišić biti igrač. On već sad je neviđen igrač, ima 21 godinu. Znači, ja sam predlagao Omeragića 20 godina, Barišića 21 godinu i u momentu kad sam ja predlagao Omeragića, on je bio 8 miliona, Barišić 1,5 miliona, to je 10 miliona eura. Ovaj je trebao doći kao slobodan igrač i zato je bila ona plaća koju su tražili igrač i agenti da bude provizija visoka. Cijeli paket bi taj došao 2 miliona pod uvjetom da on dođe kao slobodan igrač, a ako bude se Cirihu morala platiti obeštećenje, jer smo mi željeli njega dobiti već sad u zimu,
Njemu formalno u ljeto ističe ugovor, nijedan euro ne košta. Ali da bi se Dinamo pripremio za ljeto, da bi se on uigrao sa momčadi, otišao je Dilaver, a možda ode još neko drugi ili je mogao otići, dobro bi bilo da se Omeragić adaptira sada već na Dinamo, da se sad potpiše ugovor i naravno onda bi u tom slučaju to što Cirihu je trebalo biti, što on spominje, to bi platili agenti i otac i sin iz tog novca koji